Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Broj zaraženih koronavirusom u Hrvatskoj opet je u porastu. U zadnja 24 sata imamo 1936 novih slučajeva zaraze. Preminulo je 25 osoba. 1948 pacijenata je na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 192 pacijenta. Zaključno s jučerašnjim danom utrošeno je gotovo 600.000 doza cjepiva u Hrvatskoj, a cijepljeno je 483.825 osoba. Hrvatska demokratska zajednica na predstojeće svibanjske lokalne izbore izlazi sa samostalnom listom kandidata i za općinsko vijeće općine Orijovac. Jučer je predstavljena i kandidatkinja za načelnicu te općine. Ona je Jelena Ivezić, 37-godišnja profesionalna košarkašica, diplomantica Zagrebačkog međunarodnog sveučilišta Libertas. Za svoju politiku vođenja i razvoja općine Orijovac zacrtala je tri smjera. Prvo, želi osnovati lokalnu agenciju za europske fondove i nacionalna bespovratna sredstva za realizaciju novih razvojnih infrastrukturnih projekata. Drugi pravac, poboljšanje kvalitete načina života na području naše općine na način da se sredstva proračuna ulažu u demografsku i pronalitetnu politiku. Potpuno transparentno i svaki račun, svaka transakcija bit će vidljiva. Pokrenut ću i proces instaliranja besplatnog interneta na području cijele općine, kao i besplatnu izradu web stranica za sve zainteresirane privredne subjekte kako bi poduzetnicima omogućili bolji pristup tržišta i plasmana vlastitih proizvoda. Treći pravac je maksimalno se angažirati oko dovođenja novih investitora u našu industrijsku zonu uz maksimalne prihvatljive olakšice. Sve je veći broj projekata iz programa Zaželi koji se nastavljaju i u drugoj fazi. Jedan od njih je onaj čiji je nositelj Gradsko društvo Crvenog križa Slavonski Brod. Uvodna konferencija projekta Ostvari održana je jučer, a ovim projektom omogućit će se zapošljavanje 53 teže zapošljive žene s područja grada Slavonskog Broda te 16 pripadajućih općina. One će brinuti o 318 krajnjih korisnika. Projekt je vrijedan gotovo 5 milijuna kuna. Sredstva su u 100%-nom iznosu osigurana iz Europskog socijalnog fonda. Pozitivno iskustvo prvog našeg projekta Ostvari, u kojem smo kroz 2,5 godine zaposlili 58 gerontodomaćica. Nastavili smo u drugom fazi i dobili projekt krajem prosinca. Naš projekt novi traje 15 mjeseci i završava znači, u ožujku 2022. godine. Nakon što su došle do iznimno važne pobjede u Varaždinu, košarkašice Brod na Savi u četvrtom kolu kvalifikacija za ulazak u Premier ligu protiv Orke iz Zagreba igrale su najvažniju utakmicu u ovoj sezoni. Gošće su bez poraza došle na Vijuš čuvati 12 razlike s koliko su slavile u prvoj utakmici protiv Brođanki. Na kraju tu razliku Zagrebčanke nisu sačuvale te su na kraju poražene s visokih 78-49. Košarkašicama Broda na Savi ova pobjeda može osigurati povratak u Premier ligu jer su im do kraja kvalifikacija ostale još dvije utakmice. Ako obje pobjede, plasirat će se u društvo najboljih hrvatskih ženskih košarkaških klubova. Mislim da smo igrali protiv ekipe koja nam je ravna, ali koja nije naše kvalitete, a ipak smo izgubili tamo. Jel? Tako da, još jednom velika čestitka na nekoj zrelosti, na želji, na agresivnosti i kad nisu vjerovali u drugoj četvrtini zato što je prva u egalu i moraš nešto stizati. Rekao sam im da sam igrao ne znam koji broj ovih utakmica i da mi njih imamo. Da će biti nokaut i da ta dve rupe od tri minute da ćemo iskoristiti, da je to lako stizljivo što se pokazalo na sreću točno. Do kraja dana pretežno oblačno s kišom. Puhaće umjeren do jak sjeveroistočni i sjeverozapadni vjetar. Osjetno je hladnije temperatura zraka. Danas ide do 6 Celzijevih stupnjeva. Toliko u pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Lijep pozdrav.